Hotel Park u Širokom Brijegu pruža cjelovite usluge u vrhunsko uređenom prostoru za sve goste koji uz minimalne cijene žele otkriti čari hercegovačkoga krša i kamena. Poslujemo kao hotel u kategorizaciji hotela sa 4 zvjezdice, gdje smo 2011. godine proglašeni najboljim hotelom u BiH u kategorizaciji hotela s 4 zvjezdice do 100 ležaja. Hotel Park smješten je u samom središtu Širokoga Brijega u srcu Hercegovine kraj prelijepe rijeke Lištice. Grad Široki Brijeg nalazi se na važnoj prometnici Mostar-Split. U sastavu hotela Park djeluje recepcija hotela Park sa 33 sobe, zatim gradska kavana hotela Park, restoran Domam, kao i svadbeni kongresni centar na prvom katu. Gradska kavana hotela Park je nezaobilazno mjesto za dnevni susret, jutarnju kavu ili prelistavanje dnevnog tiska. U prekrasno uređenom interijeru na raspolaganju vam je 90 sjedećih mjesta, dok na dvije terase na raspolaganju imate 150 sjedećih mjesta. Bilo da se radi o kraćem ili dužem boravku, ponuda hotela Park prilagođena je vašim potrebama. Nadam se vašem skorom dolasku i viđenju hotela Park.